čin slobodne volje, usadili su ih drugi ljudi. I vjerovatno nikoga neće iznenaditi da su obično uvjerenja koja nam uzrokuju najviše poteškoća ona koja smo stekli od drugih bez našeg svjesnog pristanka. Pod tim mislim na uvjerenja koja smo stekli kada smo bili premladi i neinformirani da bismo shvatili negativne implikacije onoga što smo učili. Bez obzira na izvor naših uvjerenja, kada se jednom rode, sva ona u osnovi funkcionišu na isti način. Uvjerenja imaju određene karakteristične načine na koje obavljaju svoju funkciju, slično kao i različiti dijelovi našeg tijela. Na primjer, ako uporedite moje oči i vaše oči, ili moje ruke i vaše ruke, ili moja crvena krvna zrnca i vaša crvena krvna zrnca, možemo vidjeti da nisu potpuno ista, ali imaju zajedničke karakteristike koje uzrokuju da funkcionišu na slične načine. Slično tome, uvjerenje da je život divan će obavljati svoju funkciju na isti način kao i uvjerenje da je život užasan. Sama uvjerenja su različita i učinak koji svako od njih ima na kvalitet života nosioca bit će znatno drugačiji, ali oba uvjerenja će funkcionisati na potpuno isti način. Uvjerenja i njihov utjecaj na naše živote. U najširem smislu, naša uvjerenja oblikuju način na koji doživljavamo svoje živote. Kao što sam već rekao, ne rađamo se ni sa jednim od svojih uvjerenja. Ona se stiču i kako se akumuliraju, živimo svoje živote na način koji odražava ono u što smo naučili vjerovati. Razmislite koliko bi vaš život bio drugačiji da ste rođeni u kulturi, religiji ili političkom sistemu koji ima vrlo malo, ako išta, zajedničkog s onim u kojem ste rođeni. Možda je teško zamisliti, ali ono što biste naučili vjerovati o prirodi života i načinu na koji svijet funkcionira možda nije ni približno slično onome u što trenutno vjerujete. Pa ipak, ova druga uvjerenja biste držali s istim stepenom sigurnosti kao i svoja trenutna uvjerenja. Kako uvjerenja oblikuju naše živote? Prvi, oni upravljaju našom percepcijom i interpretacijom informacija o okolišu na način koji je u skladu s onim u što vjerujemo. Drugi, oni stvaraju naša očekivanja. Imajte na umu da je očekivanje uvjerenje projicirano u neki budući trenutak. Budući da ne možemo očekivati nešto o čemu ne znamo, mogli bismo reći i da je očekivanje ono što znamo projicirano u neki budući trenutak. Treći, sve što odlučimo učiniti ili bilo koji vanjski izraz ponašanja bit će u skladu s onim u što vjerujemo. Četvrti, konačno, naša uvjerenja oblikuju kako se osjećamo u vezi s rezultatima naših postupaka. Nema mnogo toga u načinu na koji funkcionišemo, a da uvjerenja ne igraju glavnu ulogu. Dakle, ono što ću reći. Ono što sada treba da uradim jeste da vam dam primjer koji sam koristio u svojoj prvoj knjizi, Disciplinovani trgovac, da ilustrujem različite funkcije vjerovanja. U proljeće 1987. godine gledao sam lokalno produciranu televizijsku emisiju pod nazivom Uhvatio sam Chicago. Radilo se o nekim lokalnim slavnim osobama koje su se šalile jedna na drugu. U jednom dijelu programa, TV stanica je unajmila čovjeka da stoji na pločniku duž Michigan Avenue držeći znak na kojem je pisalo besplatan novac. Samo danas, za one od vas koji nisu upoznati s Chicagom, Michigan Avenue je dom mnogih modernih, ekskluzivnih robnih kuća i butika. TV stanica je čovjeku dala znatnu količinu gotovine, s uputama da da novac svakome koga zatraži. Sada, kada uzmete u obzir da je Michigan Avenue jedno od najprometnijih područja grada, iako pretpostavimo da je većina ljudi koji su prošli pored čovjeka na ulici mogla pročitati znak, koliko biste pomislili da je ljudi prihvatilo njegovu ponudu i tražilo novac? Od svih ljudi koji su prošli i pročitali znak, samo je jedna osoba stala i rekla, odlično. Mogu li dobiti $4 da kupim autobuski prijevoz? Inače, niko se ne bi ni približio čovjeku. Na kraju, čovjek se frustrirao jer ljudi nisu reagovali onako kako je on očekivao. Počeo je vikati, želite li novac? Molim vas, uzmite moj novac, ne mogu ga dati dovoljno brzo. Svi su samo nastavili hodati oko njega kao da ne postoji. Zapravo, primijetio sam da se nekoliko ljudi trudilo da ga izbjegnu. Kada mu se približio čovjek u odijelu s aktovkom, prišao mu je i rekao, želite li novac? Čovjek je odgovorio, ne danas. Sada već jako frustriran, odbrusio je, koliko dana se ovo dešava. Možete li, molim vas, uzeti ovo?
dok je pokušavao čovjeku dati novac. Čovjek je kratko odgovorio, ne, i nastavio hodati. Šta se ovdje dešava? Zašto niko, osim osobe kojoj je bio potreban autobuski prevoz, ne bi tražio novac? Ako pretpostavimo da je većina ili svi prolaznici mogli pročitati znak, ali ipak nisu uložili nikakav napor da dobiju novac, onda je jedno moguće objašnjenje za njihovo ponašanje da im jednostavno nije bilo stalo do novca. Ovo je izuzetno malo vjerovatno, s obzirom na to koliki dio naših života je posvećen potrazi za novcem. Ako se složimo da su ljudi mogli pročitati znak i da je novac većini nas veoma važan, šta je onda moglo spriječiti ove ljude da pomognu sebi? Okruženje je omogućavalo iskustvo koje bi većina ljudi voljela imati, neko im je davao novac bez ikakvih obaveza. Pa ipak, svi su prolazili, nesvjesni šta ih čeka. Sigurno nisu mogli percipirati šta je dostupno. To je teško zamisliti, jer je na znaku jasno pisalo, besplatan novac. Samo danas. Međutim, nije teško zamisliti ako uzmete u obzir da većina ljudi ima uvjerenje, energetsku koncepciju o tome kako svijet funkcioniše, da besplatan novac ne postoji. Ako besplatan novac zaista ne postoji, kako onda neko pomiri očiglednu kontradikciju između tog uvjerenja i znaka koji kaže da postoji? To je lako, samo odlučite da je čovjek sa znakom lud. Šta bi drugo moglo objasniti tako bizarno ponašanje ako, u stvari, besplatan novac ne postoji? Proces zaključivanja koji bi mogao kompenzirati kontradikciju mogao bi ići otprilike ovako. Svi znaju da se rijetko dobija novac bez ikakvih obaveza. Sigurno ne od stranca u jednoj od najprometnijih ulica u gradu. U stvari, ako je čovjek zaista da je davao novac, već bi bio pod gomilama. Možda čak i ugrožava svoj život. Mora da je lud, bolje da ga zaobiđem, ko zna šta bi mogao učiniti. Primijetite da je svaka komponenta opisanog misaonog procesa u skladu s uvjerenjem da besplatan novac ne postoji. Prvi, riječi besplatan novac nisu ni percipirane ni protumačene onako kako su bile namijenjene iz perspektive okoline. Drugi, odluka da osoba sa znakom mora biti luda stvorila je očekivanje opasnosti ili barem percepciju da je oprez potreban. Treći, namjerno mijenjanje putanje kako bi se izbjegla osoba sa znakom je radnja koja je u skladu s očekivanjem opasnosti. Četvrti, kako se svaka osoba osjećala u vezi s ishodom. Teško je reći bez poznavanja svake osobe pojedinačno, ali dobra generalizacija bi bila da su osjetili olakšanje što su uspješno izbjegli susret s ludom osobom. Osjećaj olakšanja koji je proizašao iz izbjegavanja sukoba je stanje uma. Zapamtite da je ono što osjećamo relativni stepen pozitivno ili negativno nabijene energije koja teče kroz naša tijela i umove uvijek apsolutna istina. Ali uvjerenja koja potiču bilo koje određeno stanje uma možda nisu istina u odnosu na mogućnosti dostupne iz perspektive okoline. Olakšanje od konfrontacije nije bio jedini mogući ishod u ovoj situaciji. Zamislite koliko bi drugačije iskustvo bilo da su vjerovali da besplatan novac postoji. Gore opisani proces bio bi isti, osim što bi uvjerenje da besplatan novac postoji učinilo samorazumljivim i nesumnjivim, baš kao što je uvjerenje da besplatan novac ne postoji učinilo samorazumljivim i nesumnjivim. Savršen primjer bi bila jedna osoba koja je rekla, odlično, mogu li dobiti novčić za autobuski prijevoz? Kada sam to vidio, imao sam priliku dobiti novčić od 25 centi. Prosjak je neko ko definitivno vjeruje u postojanje besplatnog novca. Stoga je njegova percepcija i tumačenje znaka bilo upravo ono što je TV stanica namjeravala. Njegova očekivanja i ponašanje bili su u skladu s njegovim uvjerenjem da besplatan novac postoji. A kako bi se osjećao u vezi s rezultatima? Dobio je svoj novčić od 25 centi, pa bi pretpostavio da je osjećao zadovoljstvo. Naravno, ono što nije znao je da je mogao dobiti mnogo više. Postoji još jedan mogući ishod za naš scenarij. Pogledajmo hipotetički primjer nekoga ko vjeruje da besplatan novac ne postoji, ali ko zauzima pristup situaciji iz perspektive šta ako. Drugim riječima, neki ljudi mogu biti toliko zaintrigirani i znatiželjni o mogućnostima da odluče privremeno obustaviti svoje uvjerenje da besplatan novac ne postoji. Ovo privremeno obustavljanje im omogućava da djeluju izvan granica koje je stvorilo uvjerenje, kako bi vidjeli šta će se dogoditi.
Dakle, umjesto da ignoriše čovjeka sa znakom, što bi bila prva pomisao naše hipotetičke osobe, on mu prilazi i kaže, daj mi $10. Čovjek odmah iz džepa izvlači novčanicu od $10 i daje mu je. Šta se sada dešava? Kako se osjeća nakon što je doživio nešto neočekivano što je potpuno proturječilo njegovom uvjerenju? Za većinu ljudi, uvjerenje da besplatan novac ne postoji stiče se kroz neugodne okolnosti, blago rečeno. Najčešće, način je da nam se govori da ne možemo imati nešto jer je preskupo. Koliko puta tipično dijete čuje, ko ti uopšte misliš da si? Novac ne raste na drveću, znaš. Drugim riječima, to je vjerovatno negativno nabijeno uvjerenje. Dakle, iskustvo da mu se novac daje bez ikakvih obaveza i bez ikakvih negativnih komentara vjerovatno bi stvorilo stanje uma čistog ušićenja. U stvari, većina ljudi bi bila toliko sretna da bi se osjećala primoranom da tu sreću i ovo novo otkriće podijele sa svima koje poznaju. Mogu ga zamisliti kako se vraća u svoju kancelariju ili ide kući, i u trenutku kada sretne nekoga koga poznaje. Prve riječi iz njegovih usta će biti, nećete vjerovati šta mi se danas dogodilo. I iako očajnički želi da oni koje sretne povjeruju u njegovu priču, vjerovatno neće. Zašto? Zato što će njihovo uvjerenje da besplatan novac ne postoji navesti ih da protumače njegovu priču na način koji negira njenu validnost. Da bismo ovaj primjer malo detaljnije razradili, zamislite šta bi se dogodilo sa stanjem uma ove osobe kada bi joj palo na pamet da je mogla tražiti više novca. Ona je u stanju čistog ušićenja. Međutim, čim joj ta misao padne na pamet ili joj neko kome ispriča svoju priču ponudi ideju da je mogla tražiti mnogo više novca, njeno stanje uma će se odmah promijeniti u negativno stanje žaljenja ili očaja. Zašto? Dotakla se negativno nabijenog uvjerenja o tome šta znači nešto propustiti ili ne dobiti dovoljno. Kao rezultat toga, umjesto da bude sretna zbog onoga što je dobila, ona će jadikovati zbog onoga što je mogla imati, a nije dobila. Vjerovanja nasuprot istini. U sva tri ova primjera, uključujući i hipotetički, svako je iskusio svoju jedinstvenu verziju situacije. Ako bi ih se pitalo, svaka osoba bi opisala ono što je doživjela iz svoje perspektive, kao da je to jedina istinita i valjana verzija stvarnosti situacije. Kontradikcija između ove tri verzije istine sugerira mi veće filozofsko pitanje koje treba riješiti. Ako vjerovanja ograničavaju našu svijest o informacijama koje generira fizičko okruženje, tako da je ono što percipiramo u skladu s onim u što vjerujemo, kako onda znamo šta je istina? Da bismo odgovorili na ovo pitanje, moramo razmotriti 4 ideje. Prvi. Okolina se može izraziti na beskonačan broj načina. Kada kombinujete sve sile prirode koje međusobno djeluju sa svime što su stvorili ljudi, a zatim tome dodate sile generirane svim mogućim načinima na koje se ljudi mogu izraziti, rezultat je niz mogućih verzija stvarnosti koje bi sigurno preplavile čak i najpristrasnijeg čovjeka. Drugi. Sve dok ne steknemo sposobnost da percipiramo svaki mogući način na koji se okolina može izraziti, naša uvjerenja će uvijek predstavljati ograničenu verziju onoga što je moguće iz perspektive okoline, čineći naša uvjerenja izjavom o stvarnost, ali ne nužno i konačna izjava o stvarnosti. Treći, ako se protivite drugoj tvrdnji, razmislite o tome da ako bi naša uvjerenja bila istinit, 100% tačan odraz fizičke stvarnosti, onda bi naša očekivanja uvijek bila ispunjeno. Kad bi naša očekivanja uvijek bila ispunjena, bili bismo u stalnom stanju zadovoljstva. Kako bismo se mogli osjećati drugačije nego sretno, radosno, ušićeno i s potpunim osjećajem blagostanja ako bi se fizička stvarnost stalno pojavljivala upravo onako kako smo očekivali. Četvrti, ako možete prihvatiti treću tvrdnju kao validnu, onda je i posljedica tačna. Ako ne doživljavamo zadovoljstvo, onda moramo djelovati iz uvjerenja ili uvjerenja koja ne funkcionišu baš dobro u odnosu na uslove okoline. Uzimajući u obzir ove 4 ideje, sada mogu odgovoriti na pitanje, šta je istina? Odgovor je, šta god funkcioniše. Ako uvjerenja nameću ograničenja na ono što percipiramo kao moguće, a okolina se može izraziti na beskonačnu kombinaciju načina, onda uvjerenja mogu biti istinita samo u odnosu na ono što pokušavamo postići u bilo kojem trenutku. Drugim riječima, relativni stepen istine svojstven našim uvjerenjima može se mjeriti time koliko su korisna.
Svako od nas ima interno generirane sile, radoznalost, potrebe, želje, ciljeve i težnje, koje nas prisiljavaju ili motivišu da interagujemo sa fizičkim okruženjem. Određeni skup koraka koje preduzimamo da bismo ispunili predmet naše radoznalosti, potreba, želja, ciljeva ili težnji je funkcija onoga što vjerujemo da je istinito u bilo kojoj datoj okolnosti ili situaciji. Ta istina, kakva god ona bila, odredit će: prvi, mogućnosti koje percipiramo u odnosu na ono što je dostupno iz perspektive okoline. Drugi, kako interpretiramo ono što percipiramo. Treći, odluke koje donosimo. Četvrti, naša očekivanja u vezi s ishodom. Peti, radnje koje preduzimamo. I šesti, kako se osjećamo u vezi s rezultatima naših napora. U bilo kojem trenutku, ako se nađemo u stanju zadovoljstva, sreće ili blagostanja u odnosu na ono što pokušavamo postići, možemo reći da je naša istina, što znači bilo koja uvjerenja iz kojih djelujemo, korisna jer je proces, kao što je gore navedeno, funkcionirao. Ono što smo percipirali nije bilo samo u skladu s našim ciljem, već je bilo i u skladu s onim što je bilo dostupno iz perspektive okoline. Naša interpretacija informacija koje smo percipirali rezultirala je odlukom, očekivanjem i djelovanjem koje su bile u skladu sa situacijom i okolnostima okoline. Nije bilo otpora ili suprotne sile koju je nudila okolina, ili naš vlastiti koja bi umanjila ishod koji smo pokušavali postići. Kao rezultat toga, nalazimo se u stanju zadovoljstva, sreće i blagostanja. S druge strane, ako se nađemo u stanju nezadovoljstva, razočarenja, frustracije, zbunjenosti, očaja, žaljenja ili beznađa, možemo reći da, u odnosu na situaciju i okolnosti okoline, uvjerenja na kojima djelujemo ne funkcionišu dobro ili uopšte ne funkcionišu, te stoga nisu korisna. Jednostavno rečeno, istina je funkcija onoga što funkcioniše u odnosu na ono što pokušavamo postići u bilo kojem trenutku. Poglavlje 10. Uticaj uvjerenja na trgovinu. Ako se vanjsko okruženje može izraziti na beskonačan broj načina, onda zaista nema ograničenja u broju i vrstama dostupnih uvjerenja o prirodi našeg postojanja. To je složen način da se kaže da postoji mnogo toga o čemu se može naučiti. Ipak, da bi dao opće zapažanje o prirodi čovječanstva, rekao bi da sigurno ne živimo svoje živote na način koji je u skladu s tom tvrdnjom. Ako je istina da je moguće vjerovati u gotovo sve, zašto se onda stalno svađamo i borimo jedni s drugima? Zašto nije u redu da svi izražavamo svoje živote na način koji odražava ono u što smo naučili vjerovati? Mora postojati nešto iza našeg neumornog pokušaja da uvjerimo druge u valjanost naših uvjerenja i da poreknemo valjanost njihovih. Uzmite u obzir da je svaki sukob, od najmanjeg do najvećeg, od najmanjeg do najznačajnijeg, bilo između pojedinaca, kultura, društava ili nacija, uvijek rezultat sukobljenih uvjerenja. Koje karakteristike naših uvjerenja nas čine netolerantnima prema različitim uvjerenjima? U nekim slučajevima, toliko smo netolerantni da smo spremni da se međusobno ubijamo kako bismo prenijeli svoju poentu. Moja lična teorija je da uvjerenja nisu samo strukturirana energija, već i energija koja izgleda svjesna, barem u mjeri u kojoj posjeduje određeni stepen svijesti. U suprotnom, kako možemo objasniti našu sposobnost da izvana prepoznamo ono što je unutra? Kako bismo znali da su naša očekivanja ispunjena? Kako bismo znali kada nisu? Kako bismo znali da se suočavamo s informacijama ili okolnostima koje su u suprotnosti s našim uvjerenjima? Jedino objašnjenje koje imam je da svako pojedinačno uvjerenje mora imati neku vrstu svijesti ili samosvijesti koja uzrokuje da funkcionira onako kako funkcionira. Ideja energije koja ima određeni stepen svijesti može biti teško prihvatljiva za mnoge od vas. Ali postoji nekoliko zapažanja koja možemo napraviti o našoj individualnoj i kolektivnoj prirodi koja podržavaju ovu mogućnost. Prvo, svi žele da im se vjeruje. Nije važno kakvo je uvjerenje, iskustvo da im se vjeruje osjeća se dobro. Mislim da su ovi pozitivni osjećaji univerzalni, što znači da se odnose na sve. Suprotno tome, niko ne voli da mu se ne vjeruje, to ne prija. Ako bi rekao, ne vjerujem ti, negativni osjećaj koji bi odjeknuo vašim tijelom i umom također je univerzalan. Isto tako, niko od nas ne voli da mu se osporavaju uvjerenja. Izazov se osjeća kao napad.
Svi, bez obzira na uvjerenje, izgleda da reaguju na isti način. Tipičan odgovor je da se raspravljamo, branimo sebe, naša uvjerenja i, ovisno o situaciji, uzvraćamo napad. Kada se izražavamo, čini se da volimo da nas se sluša. Ako osjetimo da naša publika ne obraća pažnju, kako se osjećamo? Nije dobro. Opet, mislim da je ovaj odgovor univerzalan. S druge strane, zašto je tako teško biti dobar slušalac? Zato što, da bismo bili dobar slušalac, zapravo moramo slušati, bez razmišljanja o tome kako ćemo se izraziti u trenutku kada to možemo. Uljudno ili grubo prekidati osobu koja govori, koja je neodoljiva sila iza naše nemogućnosti da slušamo bez čekanja da prekinemo. Zar ne volimo biti s ljudima sa sličnim uvjerenjima, jer se osjećamo ugodno i sigurno? Zar ne izbjegavamo ljude s različitim ili sukobljenim uvjerenjima, jer se osjećamo neugodno ili čak prijeteće? Suština je da, u trenutku kada steknemo neko uvjerenje, ono kao da počinje živjeti vlastitim životom, uzrokujući da prepoznamo i budemo privučeni njegovom sličnošću, a odbijeni svime što je suprotno ili kontradiktorno. Uzimajući u obzir ogroman broj različitih uvjerenja koja postoje, ako su ovi osjećaji privlačnosti ili ugode te odbijanja ili prijetnje univerzalni, onda svako uvjerenje mora nekako biti svjesno svog postojanja, a ta svjesna, strukturirana energija mora se ponašati na karakteristične načine koji su zajednički svima nama. Osnovne karakteristike vjerovanja. Postoje 3 osnovne karakteristike koje morate razumjeti kako biste efikasno implementirali 5 fundamentalnih istina o trgovanju na funkcionalnom nivou u svoje mentalno okruženje. Prvi, čini se da uvjerenja žive vlastitim životom i stoga se opiru svakoj sili koja bi promijenila njihov sadašnji oblik. Drugi, sva aktivna uvjerenja zahtijevaju izražavanje. Treći, uvjerenja nastavljaju djelovati bez obzira na to jesmo li svjesni njihovog postojanja u našem mentalnom okruženju ili ne. Prvi, uvjerenja se opiru svakoj sili koja bi promijenila njihov sadašnji oblik. Mi možda ne razumijemo osnovnu dinamiku načina na koji uvjerenja održavaju svoj strukturni integritet, ali možemo primijetiti da to čine, čak i suočeni s ekstremnim pritiskom ili silom. Kroz ljudsku historiju postoje mnogi primjeri ljudi čija su uvjerenja u neko pitanje ili cilj bila toliko snažna da su odlučili podnijeti poniženja, mučenje i smrt, umjesto da se izraze na način koji krši njihova uvjerenja. Ovo je svakako demonstracija koliko snažna mogu biti uvjerenja i stepena do kojeg se mogu oduprijeti svakom pokušaju da budu promijenjena ili narušena na najmanji način. Čini se da su uvjerenja sastavljena od vrste energije ili sile koja se prirodno opire bilo kojoj drugoj sili koja bi uzrokovala da postoje u bilo kojem obliku osim u njihovom sadašnjem obliku. Da li to znači da se ne mogu promijeniti? Apsolutno ne. To samo znači da moramo razumjeti kako s njima raditi. Uvjerenja se mogu mijenjati, ali ne na način na koji većina ljudi misli. Vjerujem da se, kada se jednom formira uvjerenje, ne može uništiti. Drugim riječima, ne možemo učiniti ništa što bi uzrokovalo da jedno ili više naših uvjerenja prestane postojati ili da ispari kao da nikada nisu ni postojala. Ova tvrdnja se zasniva na osnovnom zakonu fizike. Prema Albertu Einsteinu i drugima u naučnoj zajednici, energija se ne može ni stvoriti ni uništiti, ona se samo može transformirati. Ako su uvjerenja energija strukturirana, svjesna energija koja je svjesna svog postojanja, onda se isti ovaj princip fizike može primijeniti na uvjerenja, što znači da ako pokušamo da ih iskorijenimo, to neće uspjeti. Ako biste znali da vas neko ili nešto pokušava uništiti, kako biste odgovorili? Branili biste se, uzvratili i možda postali još jači nego što ste bili prije nego što ste znali za prijetnju. Svako pojedinačno uvjerenje je komponenta onoga što smatramo svojim identitetom. Nije li razumno očekivati da će, ako bude ugroženo, svako pojedinačno uvjerenje reagovati na način koji je u skladu s načinom na koji svi dijelovi reaguju kolektivno? Isti princip važi i ako se ponašamo kao da neko posebno problematično uvjerenje ne postoji. Ako se jednog jutra probudite i svi koje poznajete ignorisu vas i ponašaju se kao da ne postojite, kako biste odgovorili? Vjerovatno ne bi prošlo dugo prije nego što biste nekoga zgrabili i stali mu u lice pokušavajući da ga prisilite da vas prizna. Opet, ako se namjerno ignoriše, svako pojedinačno uvjerenje će se ponašati na isti način.
pronaći će način da nametne svoje prisustvo našem svjesnom misaonom procesu ili ponašanju. Najlakši i najefikasniji način rada s našim uvjerenjima jeste da ih nježno učinimo neaktivnim ili nefunkcionalnim izvlačenjem energije iz njih. Ovaj proces nazivam deaktivacijom. Nakon deaktivacije, originalna struktura uvjerenja ostaje netaknuta, tako da se tehnički nije promijenila. Razlika je u tome što uvjerenje više nema energiju. Bez energije, ono nema potencijal da djeluje kao sila na našu percepciju informacija ili na naše ponašanje. Evo jedne lične ilustracije. Kao malo dijete, učili su mi da vjerujem i u Djeda Mraza i u zubnu vilu. U mom mentalnom sistemu, oba ova uvjerenja su savršeni primjeri onoga što su sada neaktivna, nefunkcionalna uvjerenja. Međutim, iako su neaktivna, ona i dalje postoje unutar mog mentalnog sistema, samo što sada postoje kao koncepti bez energije. Ako se sjećate iz prošlog poglavlja, definirao sam uvjerenja kao kombinaciju senzornog iskustva i riječi koje formiraju energizirani koncept. Energija se može izvući iz koncepta, ali sam koncept ostaje netaknut u svom izvornom obliku. Međutim, bez energije nije bitno djelovati na osnovu moje percepcije informacija ili na moje ponašanje. Dakle, dok sjedim ovdje i tipkam u svoj računar, ako bi mi neko prišao i rekao da je Djed Mraz na vratima, kako mislite da bi definirao i interpretirao ovu informaciju? Tretirao bi je kao nebitnu ili kao šalu, naravno. Međutim, da sam imao 5 godina i da mi je majka rekla da je Djed Mraz na ulaznim vratima, njene riječi bi mi odmah napunile ogromnim rezervoarom pozitivno nabijene energije koja bi mi natjerala da skočim i što brže potrčim prema ulaznim vratima. Ništa mi ne bi moglo zaustaviti. Savladao bi svaku prepreku na svom putu. U nekom trenutku, roditelji su mi rekli da Djed Mraz ne postoji. Naravno, moja prva reakcija je bila nevjerica. Nisam im vjerovao, niti sam im želio vjerovati. Na kraju su mi uvjerili. Međutim, proces uvjeravanja nije uništio moje vjerovanje u Djeda Mraza niti je uzrokovao da ono više ne postoji, samo je oduzeo svu energiju iz vjerovanja. Vjerovanje se transformiralo u nefunkcionalan, neaktivan koncept o tome kako svijet funkcioniše. Nisam siguran gdje je sva ta energija nestala, ali znam da je dio nje prebačen u vjerovanje da Djed Mraz ne postoji. Sada imam dvije kontradiktorne razlike o prirodi svijeta koje postoje u mom mentalnom sistemu. Prvo, Djed Mraz postoji, drugo, Djed Mraz ne postoji. Razlika između njih je u količini energije koju sadrže. Prvo praktično nema energije, drugo ima energiju. Dakle, iz funkcionalne perspektive, nema kontradikcije ili sukoba. Predlažem da, ako je moguće učiniti jedno uvjerenje neaktivnim, onda je moguće deaktivirati bilo koje uvjerenje, uprkos činjenici da se čini da se sva uvjerenja opiru bilo kojoj sili koja bi promijenila njihov sadašnji oblik. Tajna efikasne promjene naših uvjerenja je u razumijevanju i, posljedično, vjerovanju da mi zapravo ne mijenjamo svoja uvjerenja. Mi jednostavno prenosimo energiju s jednog koncepta na drugi koncept, onaj koji smatramo korisnijim u pomaganju da ispunimo svoje želje ili postignemo svoje ciljeve. Drugi, sva aktivna uvjerenja zahtijevaju izražavanje. Uvjerenja se dijele u dvije osnovne kategorije, aktivna i neaktivna. Razlika između njih je jednostavna. Aktivna uvjerenja su energetizirana, imaju dovoljno energije da djeluju kao sila na našu percepciju informacija i na naše ponašanje. Neaktivno uvjerenje je upravo suprotno. To je uvjerenje koje iz bilo kojeg broja razloga više nema energiju ili ima tako malo energije da više nije u stanju djelovati kao sila na to kako percipiramo informacije ili kako se izražavamo. Kada kažem da sva aktivna uvjerenja zahtijevaju izražavanje, ne želim implicirati da svako uvjerenje u našem mentalnom okruženju zahtijeva da se istovremeno izrazi. Na primjer, ako vas zamolim da razmislite o tome šta nije u redu sa svijetom danas, riječ pogrešno će vam podsjetiti na ideje o prirodi svijeta koje odražavaju ono što smatrate problematičnim ili uznemirujućim. Osim, naravno, ako nema ničega u vezi sa stanjem svijeta što smatrate problematičnim. Poenta je u tome, ako postoji nešto za što vjerujete da je pogrešno, niste nužno razmišljali o tim idejama prije nego što sam postavio pitanje. Ali u trenutku kada sam to učinio, vaša uvjerenja o ovim pitanjima odmah su se pojavila u prvom planu vašeg svjesnog procesa razmišljanja. U stvari, zahtijevala su da budu saslušana.
Kažem da uvjerenja zahtijevaju da budu izražena jer kada nas nešto navede da se dotaknemo svojih uvjerenja, čini se kao da ne možemo zaustaviti poplavu energije koja se oslobađa. Ovo se posebno odnosi na emocionalno osjetljiva pitanja ili uvjerenja prema kojima osjećamo posebnu strast. Možda se pitate zašto bi se želio suzdržati od izražavanja svojih uvjerenja. Može postojati nekoliko razloga. Razmotrite scenario u kojem ta osoba govori nešto s čime se potpuno ne slažete ili čak smatrate potpuno apsurdnim. Hoćete li izraziti svoju istinu ili se suzdržati? To će ovisiti o uvjerenjima koja imate o tome šta je ispravno u takvoj situaciji. Ako vaša uvjerenja nalažu da bi iznošenje mišljenja bilo neprikladno, a ta uvjerenja imaju više energije od onih koja se osporavaju, onda ćete se vjerovatno suzdržati i nećete se otvoreno raspravljati. Možda gledate ovu osobu, šefa, i klimate glavom u znak slaganja. Ali, da li se vaš um slaže? Još važnije, da li vaš um šuti? Apsolutno ne. Vaš stav o predstavljenim pitanjima efektivno se suprotstavlja svakoj tački koju šef iznosi. Drugim riječima, vaša uvjerenja i dalje zahtijevaju izražavanje, ali se ne izražavaju spolja, u okruženju, jer druga uvjerenja djeluju kao suprotna sila. Međutim, oni će uskoro pronaći način da se izvuku, zar ne? Čim izađete iz situacije, vjerovatno hoćete. Pronađite način da se istovarite ili čak iznesete svoju stranu argumenta. Vjerovatno ćete opisati šta ste morali pretrpjeti bilo kome za koga mislite da će vas saosjećajno saslušati. Ovo je primjer kako naša uvjerenja zahtijevaju da budu izražena kada su u sukobu s vanjskim okruženjem. Ali šta se dešava kada je jedno ili više naših uvjerenja u sukobu s našim namjerama, ciljevima, snovima, željama ili čežnjama? Implikacije takvog sukoba mogu imati dubok utjecaj na naše trgovanje. Kao što smo već naučili, uvjerenja stvaraju razlike u načinu na koji se vanjsko okruženje može izraziti. Razlike su, po definiciji, granice. S druge strane, čini se da je ljudska svijest veća od zbira svega u što smo naučili vjerovati. Ovaj kvalitet, većeg od ljudske svijesti, daje nam sposobnost da razmišljamo u bilo kojem smjeru koji odaberemo, bilo unutar ili izvan granica koje nameću naša uvjerenja. Razmišljanje izvan granica naših uvjerenja obično se naziva kreativnim razmišljanjem. Kada namjerno odlučimo preispitivati neko uvjerenje, preispitivati ono što znamo i iskreno želimo odgovor, stavljamo svoje umove na raspolaganje da prime briljantnu ideju, inspiraciju ili rješenje za problem koji je pred nama. Kreativnost, po definiciji, donosi nešto što mi, po definiciji, automatski nećemo primiti ideje ili misli koje su izvan bilo čega što već postoji u našem racionalnom umu kao uvjerenje ili sjećanje. Koliko ja znam, ne postoji konsenzus među umjetnicima, izumiteljima, niti vjerskim ili naučnim zajednicama o tome odakle tačno dolaze kreativno generirane informacije. Međutim, ono što znam jeste da se kreativnost čini neograničenom i bez granica. Ako postoje ikakva ograničenja u načinima na koje možemo razmišljati, sigurno ih još nismo pronašli. Razmotrite zapanjujući tempo kojim se tehnologija razvijala samo u posljednjih 50 godina. Svaki izum ili razvoj u evoluciji čovječanstva rođen je u umovima ljudi koji su bili spremni razmišljati izvan granica koje su diktirali oni u što su naučili vjerovati. Ako svi mi imamo urođenu sposobnost kreativnog razmišljanja, a vjerujem da imamo, onda imamo i potencijal da se suočimo s onim što nazivam kreativnim iskustvom. Kreativno iskustvo definiram kao iskustvo bilo čega novog ili izvan granica nametnutih našim uvjerenjima. To bi mogao biti novi prizor, nešto što nikada prije nismo vidjeli, ali iz perspektive okoline uvijek je bilo tu. Ili bismo mogli iskusiti novi zvuk, miris, okus ili dodir. Kreativna iskustva, poput kreativnih misli, inspiracija, slutnji i briljantnih ideja, mogu se pojaviti kao iznenađenje ili mogu biti rezultat našeg svjesnog usmjeravanja. U oba slučaja, kada ih iskusimo, možemo se suočiti s velikom psihološkom dilemom. Kreativni događaj, bilo u obliku misli ili iskustva, može uzrokovati da nas privuče ili da želimo nešto što je u direktnom sukobu s jednim ili više naših uvjerenja. Da bismo ilustrirali ovu poentu, vratimo se na primjer dječaka i psa. Podsjetimo se da je dječak imao nekoliko bolnih iskustava sa psima.
Prvo iskustvo je bilo stvarno iz perspektive okoline. Druga, međutim, bila su rezultat načina na koji je njegov um obrađivao informacije na osnovu djelovanja mehanizama asocijacije i izbjegavanja boli. Krajnji rezultat je da on osjeća strah svaki put kada sretne psa. Pretpostavimo da je dječak bio malo dijete kada je imao je svoje prvo negativno nabijeno iskustvo. Kako odrasta i počinje povezivati određene riječi i koncepte sa svojim sjećanjima, formirat će uvjerenje o prirodi pasa. Bilo bi razumno pretpostaviti da je usvojio uvjerenje poput svi psi su opasni. Upotrebom riječi svi, dječakovo uvjerenje je strukturirano na način koji osigurava da će izbjegavati sve pse. Nema razloga da dovodi u pitanje ovo uvjerenje, jer je svako iskustvo potvrdilo i pojačalo njegovu valjanost. Međutim, on i svi ostali na planeti podložni su kreativnom iskustvu. U normalnim okolnostima, dječak će učiniti sve što je moguće da se pobrine da ne naiđe na psa. Ali šta ako se dogodi nešto neočekivano i nenamjerno? Pretpostavimo da dječak šeta sa svojim roditeljima i, kao rezultat toga, osjeća se sigurno i zaštićeno. Sada, pretpostavimo da on i njegovi roditelji dođu do slijepog ugla i ne mogu vidjeti šta je s druge strane. Nailaze na scenu u kojoj se nekoliko djece otprilike iste dobi kao i dječak igra sa psima i, štaviše, očito se odlično zabavljaju. Ovo je kreativno iskustvo. Dječak se suočava s nepobitnom informacijom da ono što vjeruje o prirodi pasa nije istina. Šta se sada dešava? Prvo, iskustvo nije bilo svjesno namjerno od strane dječaka. Nije donio odluku da se dobrovoljno izloži informacijama koje su protivrječile onome što je smatrao istinitim. Ovo bismo mogli nazvati nenamjernim kreativnim iskustvom, jer ga je vanjsko okruženje prisililo da se suoči s drugim mogućnostima za koje nije vjerovao da postoje. Drugo, iskustvo gledanja druge djece kako se igraju sa psima i ne nađu se povrijeđeni bacit će njegov um u stanje zbunjenosti. Nakon što zbunjenost prođe, odnosno kada počne prihvatati mogućnost da nisu svi psi opasni, moguće je nekoliko scenarija. Vidjeti drugu djecu svojih godina, s kojima bi se mogao snažno poistovjetiti, kako se tako dobro zabavljaju igrajući se sa psima moglo bi navesti dječaka da odluči da i on želi biti kao druga djeca i zabavljati se sa psima. Ako je to slučaj, ovaj nenamjerni kreativni susret uzrokovao je da ga privuče ideja da se izrazi na način za koji ranije nije vjerovao da je moguć, interakcija sa psima. U stvari, ta ideja je bila toliko nemoguća da mu ne bi ni palo na pamet da je razmotri. Sada ne samo da o tome razmišlja, već to i želi. Hoće li biti u stanju da se izrazi na način koji je u skladu s njegovom željom? Odgovor na ovo pitanje je stvar energetske dinamike. U dječaku postoje dvije sile koje su u direktnom sukobu jedna s drugom, takmičeći se za izražavanje. Njegovo uvjerenje da su svi psi opasni i njegova želja da se zabavlja i bude kao druga djeca. Ono što će učiniti sljedeći put kada sretne psa bit će određeno time šta ima više energije, njegovo uvjerenje ili njegova želja. S obzirom na intenzitet energije u njegovom uvjerenju da su svi psi opasni, možemo razumno pretpostaviti da će njegovo uvjerenje imati daleko više energije od njegove želje. Ako je to slučaj, onda će sljedeći susret sa psom biti vrlo frustrirajući. Čak i ako želi dodirnuti ili pomaziti psa, otkrit će da ne može ni na koji način komunicirati s njim. Riječ svi u njegovom uvjerenju djelovat će kao paralizirajuća sila, spriječavajući ga da ispuni svoju želju. Možda je dobro svjestan činjenice da pas kojeg želi pomaziti nije opasan i da ga neće povrijediti. Ali neće ga moći maziti dok se ravnoteža energije ne preokrene u korist njegove želje. Ako dječak istinski želi komunicirati sa psima, morat će prevladati svoj strah. To znači da će morati deaktivirati svoje uvjerenje da su svi psi opasni kako bi mogao pravilno uspostaviti uvjerenje o psima koje je više u skladu s njegovom željom. Znamo da se psi mogu izraziti na širok raspon načina, od ljubaznih i nježnih do zlih i gadnih. Međutim, vrlo malo pasa u postotku spada u kategoriju zlih i gadnih. Dobro uvjerenje koje bi dječak trebao usvojiti bilo bi nešto poput: većina pasa je prijateljski nastrojena, ali neki mogu biti zli i gadni. Ovo vjerovanje bi mu omogućilo da nauči prepoznavati karakteristike i obrasce ponašanja koji će mu reći s kojim psima se može igrati, a koje treba izbjegavati.
Međutim, veće pitanje je kako dječak može deaktivirati sve u vjerovanju da su svi psi opasni, kako bi mogao prevladati svoj strah. Zapamtite da sva vjerovanja prirodno pružaju otpor bilo kojoj sili koja bi promijenila njihov sadašnji oblik, ali, kao što sam gore naveo, odgovarajući pristup nije pokušavati promijeniti vjerovanje, već izvući energiju iz njega i usmjeriti tu energiju u drugo vjerovanje koje bolje odgovara našim ciljevima. Da bi deaktivirao koncept koji riječ sve predstavlja, dječak će morati stvoriti pozitivno nabijeno iskustvo sa psom. U nekom trenutku će morati prebroditi svoj strah i dodirnuti jednog. To bi moglo zahtijevati veliki trud od dječakove strane tokom značajnog vremenskog perioda. Na početku procesa, njegovo novo shvatanje o psima može biti dovoljno snažno samo da mu dozvoli da bude u prisustvu psa, na distanci i da ne pobjegne. Međutim, svaki susret sa psom, čak i na distanci, koji ne rezultira negativnim ishodom, izvlačit će sve više negativne energije iz njegovog uvjerenja da su svi psi opasni. Na kraju, svako novo pozitivno iskustvo će mu omogućiti da malo po malo smanji jaz između sebe i psa, do te mjere da ga zapravo može dodirnuti. Iz perspektive energetske dinamike, moći će dodirnuti psa kada je njegova želja za tim barem za 1 stepen veća od njegovog uvjerenja da su svi psi opasni. U trenutku kada zaista dodirne psa, to će imati efekat izvlačenja većine preostale negativne energije iz koncepta sve i prenosa na uvjerenje koje odražava njegovo novo iskustvo. Iako vjerovatno nije tako uobičajeno, postoje ljudi koji su, iz različitih razloga, dovoljno motivisani da namjerno prođu kroz gore opisani proces. Međutim, možda nisu svjesni uključene dinamike. Ljudi koji rade na prevazilaženju straha iz djetinjstva ovog obima obično to čine pomalo nasumično tokom godina, ne znajući sa sigurnošću kako su to učinili osim ako ne potraže i dobiju kompetentnu stručnu pomoć. Kasnije, kao odrasli, ako ih se pita ili ako se slučajno susretnu sa situacijom koja ih podsjeća na njihovu prošlost, na primjer, posmatranje djeteta koje se užasno boji pasa, obično karakterišu proces kroz koji su prošli kao sjećam se kada sam se bojao pasa, ali sam to prerastao. Krajnji rezultat prvog scenarija bio je da je dječak prošao kroz svoj strah deaktivirajući svoje ograničavajuće uvjerenje o prirodi pasa. To mu je omogućilo da se izrazi na način koji smatra ugodnim i koji bi inače bio nemoguć. Drugi scenario koji bi mogao proizaći iz djetetovog nenamjernog kreativnog iskustva sa psima je da ga ne privlači mogućnost igranja sa pas. Drugim riječima, nije ga bilo briga da li je kao druga djeca ili da li komunicira sa psima. U ovom slučaju, njegovo uvjerenje da su svi psi opasni i njegovo novo saznanje da svi psi nisu opasni postojaće u njegovom mentalnom okruženju kao kontradiktorni koncepti. Ovo je primjer onoga što ja nazivam aktivnom kontradikcijom, kada su dva aktivna uvjerenja u direktnom sukobu jedno s drugim, a oba zahtijevaju izražavanje. U ovom primjeru, prvo uvjerenje postoji na osnovnom nivou u dječakovom mentalnom okruženju, s velikom količinom negativno nabijene energije. Drugo uvjerenje je na površnijem nivou i ima vrlo malo pozitivno nabijene energije. Dinamika ove situacije je zanimljiva i izuzetno važna. Naveli smo da uvjerenja kontrolišu našu percepciju informacija. U normalnim okolnostima, dječak bi bio perceptivno slijep za mogućnost interakcije sa psima, ali iskustvo gledanja druge djece kako se igraju s njima stvorilo je pozitivno nabijen koncept u njegovom mentalnom okruženju da psi nisu svi opasni, neki mogu biti prijateljski nabijeni. Međutim, on nije učinio ništa da deaktivira sve u svom uvjerenju da su svi psi opasni i, koliko ja znam, uvjerenja nemaju sposobnost da se sama deaktiviraju. Kao rezultat toga, uvjerenja postoje u našem mentalnom okruženju od trenutka njihovog rođenja do trenutka naše smrti, osim ako svjesno ne poduzmemo korake da ih deaktiviramo. Međutim, u ovom scenariju, dječak nema želju, a posljedično ni motivaciju da prebrodi svoj strah. Stoga, dječak ostaje s aktivnom kontradikcijom gdje mu njegovo minimalno nabijeno uvjerenje da nisu svi psi opasni daje sposobnost da percipira mogućnost igranja sa psom, ali njegovo snažno nabijeno uvjerenje da su svi psi opasni i dalje uzrokuje da svaki put kada sretne psa doživi određeni nivo straha, možda ne dovoljno straha da ga natjera da pobjegne u strahu,
jer će dio tog straha biti kompenziran drugim uvjerenjem, ali sigurno će biti dovoljno straha da izazove veliku nelagodu. Sposobnost da vidimo i posljedično znamo da situacija nije opasna, a istovremeno se nađemo paralizovani strahom, može biti prilično zbunjujuća ako ne shvatimo da ono što otkrijemo kao rezultat kreativnog razmišljanja ili shvatimo iz nenamjernog kreativnog iskustva ne mora nužno imati dovoljno energije da postane dominantna sila u našem mentalnom okruženju. Drugim riječima, naša nova svijest ili otkriće bi vrlo lako moglo imati dovoljno energije da djeluje kao vjerodostojna sila na našu percepciju informacija, time uzrokujući da percipiramo mogućnosti koje bi inače bile nevidljive, ali možda nema dovoljno energije da djeluje kao vjerodostojna sila na naše ponašanje. Iznoseći ovu izjavu, polazim od pretpostavke da je potrebno više energije da bismo djelovali ili izrazili sebe nego što je potrebno da nešto posmatramo. S druge strane, nova svijest i otkrića trenutno i bez napora postaju dominantne sile ako u nama nema ničega što je u sukobu s njima. Ali ako postoje sukobljena uvjerenja i nismo